U samostanu i župi Blaženog Augustina Kašotića otvorena je i blagoslovljena nova multimedijalna dvorana. Svečanost otvorenja i blagoslov dvorane bio je posvećen dominikancu i mučeniku fra Dominiku Baraču, po kojem je novouređeni prostor i dobio ime. Ideja za obnovu ove dvorane rodila se negdje prije početka korizmenih tribina na Peščenici. Naime, već 12 godina imamo poznate korizmene tribine na Peščenici i vidjeli smo da nam je za te tribine potreban jedan prikladniji prostor od onoga koji smo imali. Tako da je od tih korizmenih tribina rađala se ideja, tražili smo rješenje i evo, nakon nekoliko mjeseci rada i traženja rješenja, uspjeli smo ovu dvoranu dovršiti i otvoriti je za javnost. Na početku prigodnog programa prisutna je pozdravio prior samostana fra Zvonko Đankić, rekavši kako nova dvorana pruža mogućnosti za nove iskorake u navještenju radosne vijesti, nazvavši je mjestom susreta, otvorenosti i dijaloga. Arhitekt dvorane Ivo Vranjican predstavio je koncepciju dvorane i objasnio tijek radova, a naglasio i činjenicu kako je sa dominikancima bilo vrlo ugodno surađivati. Složili smo se da će ideja biti dalje ostati čistoća prostora, a ne da ga nakitimo sa nekakvim profilacijama i time da postignemo maksimalnu funkcionalnost. Dvorana je prije bila slabo akustički tretirana i de facto nije bila dovršena. Akustika je popravljena tako da se može održavati bilo koja vrsta koncerata, komornih, više komornih, manje komornih, zborovi, to. Znači, opremili smo sa nekim surround sistemom zvučnim i projektorom visoke rezolucije, tako da se mogu prikazivati sve vrste filmova, prezentacija, predavanja, kakvih, recimo, dovoljno je svjetlosna jačina projektora da možemo i u nepotpunom mraku gledati prezentacije, filmove i sl. Dominikanci su odlučili dvorani dati ime po mučeniku Dominiku Baraču, koji je zbog svoje ljubavi prema istini, pravdi i hrvatskom narodu, te zbog svoje odanosti katoličkoj crkvi, osuđen na smrt i strijeljan. Umro je uz poklik, živio Krist kralj. Tako smo htjeli nekako da Dominik Barač bude jedna poveznica ne samo hrvatskog juga i sjevera, jer on je iz Dubrovnika i Slanoga, nego jedna poveznica oko onih vrijednosti koje je Dominik Barač naučavao, koje je propovijedao. Upravo dakle te vrijednosti istine i pravde u znaku pomirenja i praštanja. Možemo vidjeti u stvari koliko Dominik Barač može biti aktualan i upravo i ova dvorana Dominik Barač može biti mjesto gdje će ljudi se okupljati i njegovati ove vrijednosti. Na kraju svečanosti otvorenja provincijal Slišković je blagoslovio multimedijalnu dvoranu fra Dominik Barač, dominikanac mučenik, koja je tim činom i službeno otvorena.